Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Danas s vama razmišlja sestra Valentina Mandarić. Kad govorimo o vremenu, najčešće mislimo na satno ili kalendarsko vrijeme. Tako je i za nas još jedna kalendarska godina. Kraj jedne i početak nove godine uvijek iznova priziva u pamet ljudsku vremenitost i prolaznost. Živimo u kulturi u kojoj čovjek želi zagospodariti svim zemaljskim i nebeskim stvarnostima. Usprkos tehnološkom razvoju i moćnom čovjekovom razumu, ipak ima stvarnosti s kojima čovjek ne može gospodariti i manipulirati. Među njima su voda, vjetar, vrijeme. Oni su imuni na ljudsku manipulaciju. Ipak, u duhu utilitarističke kulture, čovjek pokušava sve unovčiti, pa je tako nastala uzrečica "vrijeme je novac". Pripovijeda se da je John Kennedy sugerirao svojim sugrađanima da koriste vrijeme kao alat, a ne kao mudrost. A Biblija upravo stavlja mudrost kao jedino ispravno sredstvo u korištenju i življenju vremena. Čovjek ne može zaustaviti vrijeme, a s njime ni prolaznost, vremenitost i smrtnost. Svjedoci smo da usprkos napretku i razvoju medicine, ljudi umiru u svim životnim dobima. Nije svima osigurana dugovječnost. I koliko god godina doživjeli, ipak smo svi u konačnici podložni vremenitosti i smrtnosti. Zakoračili smo u novu godinu u kojoj svatko ima neka svoja očekivanja, planove i predviđanja. Ipak, najviše će biti iznenađenja i nepredvidivih situacija. Iako bi čovjek po svojoj naravi htio sve znati, sve isplanirati i sve kontrolirati, puno toga, zapravo većina događaja izmiče njegovoj kontroli i mimo je njegove volje. Puno je ljudi koji nisu dočekali novu godinu. Njihovi dani i godine su odbrojeni i morali su krenuti dalje, prijeći na drugu obalu rijeke i otići onkraj naše svakodnevne stvarnosti. Duboko nam je u sjećanju vrijeme pandemije koja je donijela nepredvidiva i bolna iskustva. Češće i očitije smo se suočavali s bolešću i sa smrću. Smrt je stvarnost o kojoj se i dalje nerado govori. Čovjek se boji smrti, zazire od nje, mrzi je, jer se pred njezinom snagom i neumoljivošću osjeća nemoćno. Teško se mirimo s činjenicom da je kratko naše zemaljsko putovanje. Naš nedavno preminuli pjevač u jednoj pjesmi pjeva o krhkosti i naivnosti zemaljskog života. Kaže: "Naivno čuvam dane, odavno odbrojene, naivno gledam kako lišće nikada se preda. Zamisli, jedan od listova sam tih, zamisli, jednom ću ovu krošnju napustiti. Zamisli, vjetar zamrsi planove ko grane i kao list z drveta panem." A psalmist umjesto naivnosti moli Gospodina za mudrost. "Nauči nas dane naše brojiti da steknemo mudro srce. Jer, kako kaže Anton Branko Šimić, zemlja je samo kratki izlet. Mudrost je vjera da su svi naši dani u Božjim rukama i da ovo zemaljske staze vode u nebeski i vječni dom. S tom vjerom i nadom svima želim blagoslovljenu novu godinu."